Januar 2010. Poplava. Na TV-u slike strašne. Kiša pada diljem svijeta. Sa radija spiker grmi. Poplavljena sva planeta. Tipnem neki drugi kanal. Kontam lažu ti Balkanci. Kad u Češkoj stvar još gora. Plove Česi i Poljaci. Listam dalje slike tužne, plove stabla, gajbe, kuće. Prebacim se na afričke, kad je tamo kišno vruće. Kiša pada, lije. Nabujale sve su rijeke, na Jadranu stvar ozbiljna, nigdje te oseke. Uzmem hendi da provjerim gdje su moji familija, da ih nije, ne daj Bože, odnijela ta stihija. Ćao stari, čujem Adu, uz bijegu smo znojna lica, sa mnom tu su Đana, Isak, Tarik, Hana i Šefica. Gdje je Irhad, grmim vičem, jel na suhom stara kuka? Ne talasaj, kaže Ado, doktor osto vodu pumpa. Što su hinje, kažem sebi, pobjegulje moja bruka. Dok mahniti Vrbas prijeti, samo Irhad vodu pumpa. Halo prika, stari druže, da li Vrbas ruši plavi? Da li se štiteć pobjegulje i ti valjaš u poplavi? Znaš šta stari, opasno je, oko mene sve su vrulje, vodu pumpam sa 6 pumpi, čekajući pobjegulje. Samo naprijed tješim hrabrim bugajanskog dental barda, dok je takvih kraj Vrbasa, može spavat mlada garda. Sve što nije zapisano, kao da se nije ni desilo, kaže stara narodna poslovica. Ovi stihovi posvećeni su hrabrom doktor Irhadu Ćatiću, koji je žrtvujući i ono najdragocjenije, vlastiti život, branio kućni prag od vodene stihije.